Poštovani pratitelji SB Plus portala, lijep vam pozdrav. Danas smo u našem studiju ugostili brodsko-posavskog župana Danijela Marušića. Župane, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vama, dobar dan svim gledateljima, a naravno i čitateljima SB Plus. Kraj godine uvijek je vrijeme za rekapitulacije, ali i planove. Upravo u tom smjeru nekako će ići ovaj naš, ajmo ga nazvati, prigodničarski razgovor. Protekla godina je u političkom smislu za vas bila iznimno uspješna. Već u prvom krugu ostvarili ste izbornu pobjedu i ponovno zapravo zasjeli, odnosno nastavili biti župan Brodsko-posavske županije. Pa da, evo, moram reći da je velika čast biti župan i ponosan sam što je toliko ljudi glasalo za mene, za moje suradnike, što su prepoznali programe koje mi provodimo, one rezultate koje smo do sada imali i koje ćemo naravno imati kroz neke naše projekcije. No, u svakom slučaju da je to jedna velika obveza, upravo obveza da sve te ljude, pa i naravno druge koje nisu glasovali za mene, da ih iznevjerimo. Jer biti župan znači upravljati i proračunom Brodsko-posavske županije, koji je proračun svih nas, tako da se ja i trudim i želim biti župan svih stanovnika ove županije, svojim radom doprinijeti boljitku ove županije i svih onih koji ovdje žive. Naravno da sam ja zahvalan prije svega predsjedniku županijskog odbora, gospodinu Periću Osiću, mojim stranačkim prijateljima koji su mi omogućili da budem kandidat u ime Hrvatske demokratske zajednice i naravno da sam zahvalan svim onim koji su zaokružili moje ime. Tijekom kampanje, evo, još ću se kratko dotaći izbora pa ćemo onda dalje, vodili ste zapravo jednu vrlo uljuđenu kampanju u kojoj ste u svakom trenutku isticali pozitivne vrijednosti vaših protivnika, ajmo ih tako nazvati. Pa zato ja politiku tako i promatram. Svi ljudi koji su bili kandidati imali su i kvalitetu i vrijednost. Svaki imao neki svoj program. Ljudi su se morali opredijeliti upravo za programe i ljude koji će te programe provoditi. Nikada ne bi ružno govorio niti o jednom kandidatu i uvijek se trudim da ostanem toliko, ja bih rekao, i hladnokrvan čak i na neke možda u skupštini kad budu tako i neka pitanja koje možda su na nekakvoj granici, ja bih rekao, dobrih pitanja, možda čak, evo tako bi to prokomentirao. Trudim se nekako ostati hladnokrvan jer svi ljudi imaju kvalitetu, a pogotovo oni koji se bave u politici određenim strankama. Ja uvijek pozivam i mlade da se što više uključe u društveno-politički život, jer mladi daju tu energiju, mladi daju taj dodatni poticaj u koju stranku onoj koji na neki način iz raznih razloga preferiraju, tako da je pozitivno u stvari bavljanje politikom. Meni je drago da ima kvalitetnih ljudi u svim strankama, ne samo u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, i u SDP-u ima krasnih ljudi, imamo i u HSS-u, u MOST-u, Domovinskom pokretu. Uvijek imate ljude koji te neke svoje ideje naravno žele realizirati i uvijek tu ima jako dobrih ljudi. Kao župan prihvatit ćete program i prijedlog nekakvog projekta iz bilo koje stranke ako je on dobar za građane Slavonskog Broda, odnosno Brodsko-posavske županije i Nove Gradiške. Svaka naša različitost je bogatstvo. I pogotovo poslije izbora mi, lokalni dužnosnici, moramo surađivati. Narod je rekao svoje na izborima. Moramo surađivati međusobno, nekom našem zajedništvu možemo nešto napraviti. Ukoliko postoje svađe, to onda nije dobro i to nikome ne doprinosi. Naravno da prihvatiti jedan program je dosta jedan veliki mehanizam kako se može program prihvatiti, zato što tu postoji županijska skupština i tako dalje. Ali u svakom slučaju dobru ideju, zašto ne prihvatiti. Čak da pače, puno nekih ideja i dolazilo od drugih stranaka, dolazilo od drugih ljudi i te ideje, ako su dobre, zašto ih ne prihvatiti. Spomenuli ste malo prije da pozivate mlade da se uključe u politiku. Mogli bismo reći da je vaš sadašnji prvi suradnik dožupan mlada osoba.
Prije njega na toj poziciji bio gospodin Stjepan Bošnjaković, iza kojeg je i kao osobu koja je obavljala funkciju dožupana i kao osobu koja je bila na čelu stožera civilne zaštite bilo u istinu masu izazova koje je odradio vrhunski, tako da izmjena na toj poziciji, pretpostavljam, nije zbog nezadovoljstva, nego iz nekih drugih razloga. Nikako zbog nezadovoljstva. Evo, ako imam u nečemu sreće, to je da imam dobre suradnike, a prvenstveno zamjenike. Nemojmo zaboraviti, bili su to i Stjepan Bošnjaković i Damir Mirković. S tim da je Stjepan možda bio eksponiraniji u ovoj COVID krizi ili odradio jedan, ja bih rekao, lavovski posao. Tad je COVID tek počeo biti problem i doista se teško bilo, pogotovo u tim prvim udarnim valovima, nositi s njim. Stjepan je odradio jedan doista kvalitetan posao. To je čovjek koji je jako veliki radnik, vrlo vrijedan čovjek, odgovoran. Tako da, što se tiče Stjepana, on je tu doista dao jedan veliki obol i evo, mogu samo reći svaka čast. Što se tiče Damira Mirkovića, on je drugi tip čovjeka, on je mlađi od Stjepana i Damir je imao jako puno iskustva u europskim projektima. Možda nije bio u zadnje vrijeme u toj COVID krizi toliko eksponiran, ali Damir Mirković je isto tako odradio jedan veliki posao, pogotovo oko kandidiranja naših projekata ka raznim ministarstvima i oko upravo te sinhronizacije naših projekata u odnosu na COVID krizu. Tako da su oba dvojica u stvari doista krasni ljudi, doista dobri suradnici, bilo mi je čast i zadovoljstvo surađivati s njima. No, bila je jedna velika promjena zakona. Naša Brodsko-posavska županija po zakonu može imati jednog zamjenika. Mi smo se nekako zajedno odlučili da kandidat bude Marko i evo, hvala Bogu i naravno ljudima koji su glasali, mi smo izabrani. I Marko je isto jedan krasan čovjek. Ja Marka igrom životne sudbine znam, tako reći, od studentskih dana. I Marko je čovjek koji je pravnik, koji se okušao i u gospodarstvu, koji je bio i u Saboru, znači ima i tog nekog političkog iskustva i tog nekog gospodarskog iskustva. Znači kvalitete su te koje su presudile. I pa sigurno da, s tim da moram reći da me on uvijek onako pozitivno iznenadi sa nekim svojim zaključcima. Ja uvijek volim da svi zamjenci imaju širinu, jer ja njima uvijek kažem mi smo zajedno župani. Sad, ko je župan, ko je zamjenik, tako nebitno, mi smo institucija župana zajedno, tako da Marko je doista kvalitetan čovjek i vjerujem da ćemo ovaj mandat dobro odraditi. Već smo spomenuli epidemiju koronavirusa koja je obilježila kako kraj vašeg prošlog mandata, tako i početak, jer traje još uvijek. Izazova i prepreka je bilo na svakom koraku. Da, volio bih da što prije ta korona nestane, makar nije realno da će tako brzo nestati, ali to je stvarno jedna bolest koja je promijenila cijeli svijet. A imali smo tako velike posljedice svi u svom nekom radnom okruženju, pa tako naravno i okruženju županije, da nam je promijenila i sustav rada i puno toga je promijenila. A evo moram reći da smo mi jako puno ekonomskih sredstava usmjerili u borbu protiv bolesti. Mi nekako stalno hodamo po toj tankoj žici očuvanja zdravlja i borbe protiv bolesti, a opet s druge strane očuvati gospodarstvo koliko je to moguće. Imali smo velikih ulaganja, moram reći da smo je odmah na početku uzeli onaj PCR uređaj za dijagnostiku COVID-a koji je bio 800.000 kuna u Zavodu za javno zdravstvo. Poslije smo jedan uređaj od 300.000 kuna uzeli za bolnicu u Slavonskom Brodu, pa 300.000 kuna za bolnicu u Novoj Gradiški. Ispričavam se, jako puno novaca je u stvari otišlo na uređenje COVID odjela. Negdje oko 600.000 kuna je košta uređenje COVID odjela u bolnici u Novoj Gradiški, još više u Slavonskom Brodu. Nabavljeni su razni uređaji upravo za COVID, a poslije smo radili one potpore u gospodarstvu upravo da
pomognemo onim najugroženijim gospodarstvenicima da nekako prebrode ovu krizu. Dakle, unatoč epidemiji radilo se ne samo na tom polju pomoći zdravstvu gospodarstvenicima, nego i o realizaciji brojnih projekata koji su bili zacrtani i predviđeni. Pa evo, u tim okolnostima u kojima jesmo živjeli i radili, koliko je toga realizirano iz proračuna 2021. Pa evo, pripremajući se za ovu emisiju, nekako promatrate godinu iza sebe koja je doista bila teška, ali evo, kada vidite u stvari koliko je projekata odrađeno, onda doista čovjek bude ponosan i zadovoljan, jer smatram da će ti projekti, kažem, koristiti svima nama. Najviše se nekako ulagalo ipak u zdravstvo i školstvo. Što se tiče zdravstva, ja ću samo možda ovako za primjer uzeti da je ulaganje u naše dvije bolnice u Novoj Gradiški negdje oko 80 milijuna kuna, a u Slavonskom Brodu oko 120 milijuna kuna ulaganje. Evo, ja ću uzeti za primjer u Novoj Gradiški energetska obnova svih zgrada je bila 56 milijuna kuna. Nabavili smo CT uređaj 5 milijuna kuna, mamograf 2 milijuna kuna, razno odjeli, oprema za borbu protiv COVID-a, respiratori 2 milijuna kuna, operacijske sale, obnove bilo je 2,5 milijuna kuna, pokretni rengeni, high flow i tako dalje, 1 milijun kuna, a od ovih zgrada koje su obnovljeni, upravna zgrada je bila 2 milijuna kuna, infektologija 3,3 milijuna kuna, kirurgija 11 milijuna kuna, neurologija i psihijatrija 5,3 milijuna kuna i patologija 2,5 milijuna kuna. To je, samo kad vidite te velike novce koje su uložene u te zgrade i bolnicu Nove Gradiške, doista izgleda drugačije nego li prije nekoliko godina. U bolnici to je bila bolnica u Slavonskom Brodu. Jasne. U Novoj Gradiški bolnica, energetska obnova svih zgrada je bila 38 milijuna kuna, jedinice intenzivne 3,5, operacijske sale 3,5, CT je nabavljen također 5 milijuna kuna, napravljen je odjel dijalize koji prije nije bio 2,5 milijuna kuna, radiologija 4 milijuna kuna, tako da evo vidimo doista da su te dvije bolnice nešto sasvim drugo, nešto modernije gdje će ljudi imati i bolju zdravstvenu skrb, gdje će naravno liječnici i sve drugo osoblje imati bolje uvjete rada. Završili smo veliki projekt u bolnici u Slavonskom Brodu, kraći put do zdravlja 40 milijuna kuna, a isto tako završili smo i projekt primarne zdravstvene zaštite. Vidjeli ste da je ovdje u Slavonskom Brodu otvorena pedijatrija nova, oko 11 milijuna kuna, da su oko 6 milijuna kuna nabavljene razne opreme za primarnu zdravstvenu zaštitu, da su obnovljene ambulante u Okučanima, u Starom Petrovom selu, u Davoru. Također moram reći da su, recimo, od 2015. do 2021. nabavljeno 9 sanitetskih vozila u Domu zdravlja u Slavonskom Brodu. Nedavno smo 600 tisuća kuna vrijedno vozilo kupili za Dom zdravlja u Novoj Gradiški i tako. Evo, mislim da doista što se tiče zdravstva je tu jako puno uloženo. Što se tiče školstva, moram isto tako reći da su obnovljene sve matične škole. 23 objekta su obnovljene. Završili smo objekt obnove gimnazije u Novoj Gradiški negdje oko 6 milijuna kuna. Evo sad još nam ide obnova fasade na toj zgradi 700 tisuća kuna. Isto tako obnovili smo Gajevu školu u Novoj Gradiški koja je vrijedna 8 milijuna kuna. U toj školi je samo kuhinja bila vrijedna 400 tisuća kuna i u toj Gajevoj školi djeca mogu imati topli obrok u nekoj jednosmjernoj nastavi koju ćemo naravno planirati. Završili smo obnove oko 8 milijuna kuna obrtničke škole i medicinske škole ovdje u Slavonskom Brodu. Poljoprivredna škola je nešto ranije obnovljena. Sveučilište smo dobili, svake godine županija po 2 milijuna kuna daje za razvoj sveučilišta, što je isto jako bitno. I imamo naravno i planove dalje za razvoj školstva. Nama nedostaju još neke dvorane, to je dvorana u Sikirevcima koju moramo graditi i koju ćemo već je u određenoj fazi projektnoj, odnosno kandidiranja. Vjerojatno ćemo graditi i trebali bi graditi dvoranu gimnaziju Novoj Gradiški.
trebali bi imati još dvije manje dvorane u Vrbju i u Dragaliću, tako da bi sa tim u stvari napravili uvjete za jednosmjensku nastavu, s tim da imamo još u planu graditi treću osnovnu školu u Novoj Gradiški, jer je škola Mate Lovraka škola koja ima preko 520 učenika i u smjeru jednosmjenske nastave tu školu bi naravno i Gaju morali rasteretiti gradnjom neke treće osnovne škole koja će vjerojatno biti na jugu. Što nam je s gospodarstvom? Sve ovo lijepo, sve su to ulaganja, ali bez gospodarstva gospodarstvo je najbitnije. Županija naravno može praviti uvjete za razvoj gospodarstva, mi ne možemo otvarati neke tvornice i tako dalje. Ono što smo mi željeli, to je pomoći našim gospodarstvenicima koji su bili pogođeni COVID krizom i davali smo razne potpore, što za male i srednje poduzetnike, što za poljoprivrednike. Ove godine smo imali negdje oko 1,74 milijun u gospodarstvu potpora i u poljoprivredi nešto više od 2 milijuna kuna. Pritom smo imali javne pozive i dosta tih gospodarstvenika je dobilo takve potpore i plus moram reći oko 850.000 kuna je bilo direktno potpora samo za COVID. Kada biste sad morali izdvojiti neki jedan projekt koji je po vama bio najznačajniji, koji je obilježio 2021. godinu, koji bi to bio? A teško mi je reći zato što su svi ti projekti vrlo bitni. Meni je osobno najbitnije da svi projekti koje smo mi kandidirali da one prolaze, da nijedan projekt nije odbijen na bilo koji način i da nismo odustali od tih projekata, barem ne zbog COVID krize. Normalno da ćemo neke projekte morati revidirati ukoliko nam oni budu preskupi, da nisu toliko isplativi. Postoje neki projekti koje smo prije COVID krize možda planirali, pa sad pozicije, ako ih promatramo, možda su preglomazni, ali to nisu projekti koji bi mogli ugroziti razvoj gospodarstva. Pri kraju godine jeste li zadovoljni ili nezadovoljni ovom godinom? Pa ja sam zadovoljan. Zadovoljan sam po poslovnom planu kako je COVID kriza i tako, mislim da je to dobro. Pa zadovoljan sam i u privatnom naravno životu s tim da naravno uvijek imate nažalost i tih problema privatnih. Evo imao sam i ja jednu osobu u obitelji koja je vrlo teško bila bolesna od COVID-a, tako da evo svakog nas život po tom pitanju nekako dotakne. Da, jasno. Da. Svejedno, unatoč svim tim i poslovnim obvezama i obitelji, prostora za razmišljanje i gledanje unaprijed ima i mora biti kad se nalazite na toj poziciji na kojoj jeste. Kako vidite godinu koja je pred nama, na što će se posebno obratiti pozornost kada je u pitanju Brodsko-posavska županija? Pa, ono što je meni izuzetno drago da je što se tiče proračuna, da je naš proračun, bit će negdje izvršenje oko 90 i malo više posto, što smatram da je dobro u ovoj situaciji kako jesmo. Naš proračun nije manji nego prošle godine, nego je za 11% veći od zadnjeg rebalansa i on je negdje oko 1.327.000.000 kuna. I što se tiče izvornog proračuna je povećan, izvorni proračun je negdje oko 200 milijuna kuna, ispričavam se. Bila je jedna velika razlika u sustavu financiranja, za nas pozitivna, jer županije se financiraju najvećim dijelom od poreza na dohodak, to je naš izvor, i on je povećan sa 17 na 20%, znači za 3%, zato nam je i izvorni proračun povećan, s tim da jedinicama lokalne uprave povećan sa 65 na 74%, sa 60 na 74%, 14% njima povećan, što je dobro i za naše gradove i za naše općine. To daje jednu sigurnost da će se projekti u 2022. nastaviti nekom dinamikom koja je ona i planirana.
Mi imamo, već sam neke projekte i rekao, imamo recimo 500.000 kuna smo predvidjeli za projektnu dokumentaciju navodnjavanje Biđa, to je onaj dio istočnih općina, Velika Kopanica, Vrpolje, znači u tom području. Znači, završili smo ovaj sustav navodnjavanja u Orubici, on već sljedeće godine može se koristiti, on je gotov, ima uporabnu dozvolu i to je isto projekt koji je 30 milijuna kuna, koji je vrlo bitan. Želimo nastaviti dalje i sa ovim drugim projektom navodnjavanja i mislim da će to našim, recimo, poljoprivrednicima jako dobro doći. Tako da ima svih tih projekata oko školstva, oko zdravstva koje bi željeli nastaviti raditi, a uvjeti pretpostavka da se one rade stabilan proračun. U svijetu svega ovoga što ste rekli, što možete poručiti građanima Brodsko-posavske županije u susret 2022. Pa, prolazimo doista teška vremena, međutim, treba prije svega sačuvati zdravlje, zdravlje obitelji, zdravlje svih naših sugrađana i treba imati optimizma. Najteža vremena uvijek prođu, treba čovjek gledati malo ljepše strane, treba gledati one strane koje nas vesele, završeni projekti, recimo neka obiteljska neki krug koji nas uvijek veseli, to treba promatrati i kad prođe ova vremena teža, onda će naravno svima biti lakše. Evo, za kraj vam želimo da se sve ove vaše želje i planovi realiziraju na dobrobit zapravo svih građana Brodsko-posavske županije. Vama hvala. Ja bi svim stanovnicima Brodsko-posavske županije čestitao Božić, ali poželio bih svima puno zdravlja i sreće, obiteljske prije svega, naravno poslije i poslovne. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam. A vama, poštovani pratitelji SB Plus portala, zahvaljujemo na pozornosti. Lijep vam pozdrav.